Otkrivam vam koje proizvode kao profesionalni make-up artist već 12 godina non stop koristim u svojoj make-up rutini. Koji su to proizvodi bez kojih godinama ne mogu? Koji su to proizvodi kojima sam godinama vjerna? Moja koža je masna, a ovo su proizvodi koji mi nevjerovatno odgovaraju već dugi niz godina. L'Oreal Infallible 24 Hours, puder koji jednostavno, on je ljubav moga života. Koristim ga za svaki dan već dosta godina. Ovo je ne znam koja po redu bočica koju sam potrošila. Odličan je, lijep, matira, lijepo koža izgleda, zategnuto, prelijepe su boje, malo žućkaste. Nije klasični drugstore puder, lijepo traje i nikad me nije iznevjerio. Maybelline Fit Me Corrector. Oldie but a goodie. Odličan, odličan korektor. Mnogi make-up artisti su fanovi ovoga korektora. Odličan je, lijepo prekriva, jako lijepo posvjetljuje područje ispod očiju, traje, ne mreška se i sve preporuke za Maybelline Fit Me godinama ga koristim. Sljedeće što koristim godinama je MAC Studio Fix kompaktni puder koji je savršen. Znači njegove nijanse imate tople, hladnije po tonove. Moja je NC25-ica. Uvijek nekako koristim istu nijansu, bila ljeto, bila zima, jer je to idealna nijansa prirodnog tena. Možete ga koristiti samoga, prvo kremu pa samo njega.